Projekti oko sanacije crkve se već, ne znam, planiraju nazad 50 godina, kad su uočile i prve pukotine na crkvi. Naravno, stvar, mogućnosti nisu dozvoljavale da se tome pristupi malo ozbiljnije. U zadnjih 5 godina smo uspjeli uraditi kompletnu dokumentaciju uz brojna mjerenja, monitoringe i napravljen je prvo idejni projekt koji je odobrilo Ministarstvo kulture, za zaštitu spomenika komisija. Nakon toga smo pristupili izradi izvedbenog projekta i evo na zadnje od prošle godine kad smo dobili suglasnost Federalnog ministarstva prostornog uređenja da je projekt ok, da se smije pristupiti u realizaciju istoga. Uspjeli smo ove godine ući u početke sanacija, to je kao prvo proširenje platoa oko crkve, da bi se mogli pristupiti strojevima crkvi sa svih strana i da bi se danas sutra eventualno bude postojala i volja naših institucija, budući o nacionalne spomenik kulture, i mogućnost financijska da bi se moglo eventualno pristupiti sanaciji temelja kompletne crkve, što je najpotrebnije u ovome trenutku. A poslije bi išlo i sanacije konstrukcije, pukotina, krovišta, dodatne 2 kule koje su po originalnom projektu Karla Paržika iz 1925. godine. Dakle, ima dosta toga. Jedino, ono na što mi aludiramo i što nam je prijeko potrebno je da imamo više razumijevanja naših institucija, da sačuvamo nacionalni. Da je kroz povijest, uvijek su, ne znam, nije ovdje, muslimani bili dobri domaćini našim hodočasnicima koji su dolazili iz cijele Bosne i Hercegovine. Uvijek su otvarali svoje kuće, primali ih i na konak, i na ručak, i na kavu, gdje su se vezala i prijateljstva, koja i dan danas traju. Dakle, jer su domaćini bili takvi, susjedi su bili dobri domaćini. Ovo ne spada među ona svetišta koja su vrlo posjećena. Ovo je više onako intimno, malo svetište, gdje uistinu dolaze ljudi koji imaju tu unutarnju potrebu za Bogom, unutarnju potrebu za sobom, za svojom dušom. I naravno stvar da se tu dolaze sve 3 religije. Dakle, u zadnjih 6 godina kako sam ja ovdje, susretao sam i muslimane, susretao sam i Srbe i naravno stvar katolike koji ovdje dolaze i što je zanimljivo, dakle, i muslimani i pravoslavci i dolaze i obavljaju svoju molitvu na svoj način, čak nekada i ne traže svećenika, nego jednostavno budu tu, obiđu oko Crnog kamena, obiđu oko crkve, pomole se svom Bogu i odlaze, koliko vidim, odlaze smireni i odlaze opušteni i dolaze opet. Pa dobro, ja imam i godina i znam kako je to sve teklo u mojoj mladosti. Recimo, moja majka, Digrimenđiška iz Gornje Golove, znam sva ta dešavanja oko Gospe, da su oni dolazili, da su kuće Gornje Golove bile pune katoličkog življa, znalo se ko kome dolazi, spavalo se tu, zajednički se slavila ta Gospa i po čarši, gore oko crkve i tako dalje. I naravno da ako hoćete da imate i grad i porodicu, moraš imati tradiciju. To znači imamo tradiciju i imamo i Gospu Olsku koja je ponos olova i naravno to ne treba promovirati u načinu da to bude EPP bez veze, nego činjenično stanje, tako da je ponos olova na ovaj način i pogotovo šta se dešavalo u toku rata i posle rata i mislim da to zaslužuje pažnju i ja kao načelnik činim sve što se može pomoći gore Gospi, crkvi, uvijek pomognem i sami prilazi, vodovod i evo sad oko ove rekonstrukcije gledamo u svojim mogućnostima. Sve ono što treba tretiramo crkvu isto koji i ovi džamije i tako dalje. Mislim da je to tako kako je. Olovska Gospa, znači ona je olovska i to s ponosom
čemu? Jer ona je u olovu. Ona nije sarajevska, nije ni mostarska. Ona nije ni banjalučka. Ona je olovska i to je olovska. I svako ima priliku ovdje da dođe, da posjeti ovo zdanje. Meni je drago da čujem da ovdje ovom zdanju dolaze svi, jer ovo je zdanje dobra, suživota i naše historije. I ona je dokaz da su ovdje živjeli i da žive katolici, to su naši sunarodnjaci, naši građani, naši ljudi. Zato je to naše.